Ova jednostavna tjestenina koju sam osmislio je jedna od najukusnijih koje sam pripremao. Zaista vrijedi probati. Dva jaja, dvije velike žlice suncokretovog ulja, koristiti bilo koje brašno. Ja sam se odlučio za oštro tena brašno tip 550 koje je zaista odlično za bilo koju domaću tjesteninu. 180 grama. Dodati polovicu brašna. Pa opet dodati polovicu preostalog brašna. Sada dodati preostalo brašno i umjesiti tijesto. Ostaviti da se suši do upotrebe. Dobro ugrijati tavu. Dodati domaće hladno prešano maslinovo ulje ili barem kupovno ekstra djevičansko. Oko 180 grama kraljevskih kozica. U nedostatku mogu bilo koje kozice. Pržiti samo 2 minute. 80 grama pršuta je sasvim dovoljno. Narezati na trakice. Nastaviti još 2 minute. Ugasiti i sadržaj tave spremiti poklopljen ili pokriven do upotrebe. Ponovo ugrijati tavu. Poriluk 200 grama je sasvim dovoljno. Četiri do 5 suhih šljiva. Kratko promiješati pa posoliti kipuću vodu za tjesteninu. Naravno, vi možete koristiti i kupovne rezance ili neku drugu tjesteninu, ali preporučujem da napravite kao i ja domaće široke rezance. Kuhati samo 4 minute jer domaćim rezancima ne treba dulje od toga. Nakon 4 minute dodati u sredinu malo istog ulja. 2 češnja češnjaka. Pržiti samo 10-15 sekundi. Malo dalmatinskog začinskog bilja. Malo muškatnog oraščića. Oduzeti oko 2,5 decilitra vode od tjestenine, a ja sam sa istom vodom pokupio aromu i sokova iz posude gdje su bile kozice i pršut. Kratko promiješati, pa procijediti tjesteninu. Svježe mljeveni šareni papar, desertno vino Dioklecijan, odnosno naš prošek. Dodati pola decilitra, kratko promiješati pa dodati tjesteninu. Miješati oko 1 minutu. Petrusina, to je sjeckani listići peršina, parmezan, maslinovo ulje. Ispod svakog mog videa je pisani recept i popis sastojaka, ali i preporuke za slična jela.